jutro, dame i gospodo. Htio bi se zahvaliti, prvo čestitati organizatorima i pogotovo Marinu Sobti i Tanji Trošel na ovu konferenciju i zahvaliti njima za ovu priliku da mogu izlagati. Tema je, na engleskom je Croatia a nice place to live or a nice place to leave. To sam na engleski ostavio radi toga kaj slično zvuči. Lijepo mjesto za živjeti ili lijepo mjesto za otići. Kada gledate ovaj naslov, možete na više načina gledati. Znači, pozitivno je, ako stanete u Hrvatskoj lijepo, ako otičete, još uvijek je lijepo u Hrvatskoj. Ili sarkastično, da je lijepo mjesto za živjeti, a još ljepše mjesto za otići radi probleme što ima. Ali stvar je u tome da, pogotovo u ovoj konferenciji, ja mislim da trebamo vidjeti kako se mogu stvari poboljšati i zašto se gleda nekad negativno i ko to gleda negativno. Naprimjer, svaki ambasador, strani ambasador, kad odlazi iz Hrvatske, jako mu je žao ili njoj. I skoro svi drže neki kontakt stalno sa Hrvatskom, sa starim prijateljima, vraćaju se privatno, čak kupuju nekretnine, ali uglavnom ostanu u kontakt i velike stalno hvale Hrvatsku. Baš mi je drago da gospodin Skoko je predstavio sve prednosti Hrvatske, da ne moram ja, mislim, on je stručnjak u tome, sigurna zemlja. I sve ovo kaj je govorilo Božo, to govori i svi, i stranci i naši ljudi. Ali zašto onda ima neke rečenice koje ne bi trebali izgovarati? Naprimjer, u Engleskoj, kad nešto dobro se dogodi, hoću reći nešto loše, onda veliju it's not cricket, jer cricket je kao džentlmenski sport, i ako neko nešto loše napravi, onda veliju to nije cricket. Ili u Australiji, ako neko loše napravi, veli to je ne australski, un-Australian. U Americi, ako nešto dobro se dogodi odmah, samo u Americi može to biti super, može se tako napraviti. Ali u Hrvatskoj stvari se prihvaćaju. Kad nešto propadne investicija, onda hrvatska posla, hrvatska priča, ili welcome to Croatia, ili zašto investirati u Hrvatskoj, ABC, anything but Croatia. I to naši ljudi govore. Bio sam više puta na večeri s ambasadorima i oni stalno hvale Hrvatsku, da u malom vremenu, mislim u 25 godina, 30, toliko puno napravila Hrvatska. Ušla u NATO, Europsku uniju, unatoč rata. A na te večere koje su naši ljudi isto pozvani, uvijek oni negativno, da, ali birokracija, ovo, ono. I onda se ovi stranci čude zašto oni to govore. Zašto ovi ne znaju ambasadori i stranci što je loše? Zašto mi dajemo naglasak na to? Isto tako odnos prema braniteljima. Stranci u vani, kako se ponašaju prema braniteljima. Amerikanci, kad vidiju nekog branitelja, veterana, kad čuju da on veteran, prvo kaj mu vele, nakon dobar dan, thank you for your service, hvala što se borili za nas. Prošle godine na ACAP konferenciji, Udruženje hrvatsko-američkih stručnjaka, kad su imali u Clevelandu, napravili smo jedan panel sa hrvatskim braniteljima i braniteljicama iz Vukovara, zajedno sa američkim veteranima iz Afganistana i Iraka. I oni su bili zajedno na međunarodnoj pozornici. I tu smo vidjeli veliku razliku isto, jer oni u Americi, oni vidiju vrijednost njihovih branitelja, jer recimo u biznisu, oni njih, kad se vrate, oni ih stavljaju u biznis i na primjer, u biznisu je jako važno odlučiti neke odluke u kritičnim situacijama. Nema ništa više kritično nego kad ti je život i onda napraviš odluke, životne odluke. Tako da mi ne koristimo naše branitelje kako bi trebali. Ovaj tu mak, to nosim radi toga što, ne samo danas, nego uvijek ovo doba godine, jer drugi tjedan je dan kad je 11. u 11 sati, kad je završio Prvi svjetski rat, i to cijeli Commonwealth, Australija, Kanada, Engleska, taj dan daju počast svim njihovim veteranima, od svim ratovima. I od kad sam ja bio mali, uvijek morali smo kupiti mak u školi, to je bilo ono. I od kad sam tu, u kanadskoj ambasadi se to može kupiti, i ja svake godine, to je to vreme, i ja moram ići tamo i to kupim. I to nosim, i ponosan sam. A i daj mi malo poruku našima, da vidimo, gledaj, ovak se to radi, morate naše branitelje više cijeniti. Ne samo to, nego ima Anzac Day, 25. travanj, kad australska ambasada ima misu za njihove veterane u katedrali. Ove godine su mogli radi potresa. Ali hoću reći, a ti veterani, oni su se borili za vrednote te zemlje, Australije, ali u tuđoj zemlji. Naši su izgradili, napravili našu zemlju. Isto tako moramo paziti
kako predstavljamo strancima. Recimo, evo, bili je jedan Australac u Zagrebu na predstavljanje knjige. Australski autor, došli je tu zato jer su preveli njegovu knjigu na hrvatskom i on je došao promovirati. Nema veze s hrvatskom to knjiga, ništa. I bil se na predstavljanju, ili on Australac, i tamo je bila iz dokumenta, ova Trsalić, ja mislim. Ono kad je govorila, blatila dijasporu, da u Australiji Hrvati i Srbi su neprijatelji i da tamo ima naciste. Ovo je zgrožen bila Australac, ne samo mi Hrvati. Australac, on bi čekao malo, pa ja imam puno prijatelja Hrvata, Srba, Slovenca i kako ona može sad govoriti da Australija tamo sakriva ili drži naciste. Mislim, ona je vređala Australiju tu u Zagrebu. I te stvari se ne smije dozvoliti. Mark Zuckerberg, osnivač Facebooka, on je rekao da nije dovoljno povezivati ljude, nego moraju biti konkretni rezultati. Evo, Marin Sopta i Tanja, ove konferencije što oni imaju, ima konkretne rezultate. Zbornik smo čuli da kako stalno ima. I Marin uvijek govori kako se mora uključiti dijaspora u politički i društveni život u Hrvatskoj. I ima puno prostora za to. I tu može se puno poboljšati stvari, da zajedno radimo. Evo jedan primjer, zakon o lobiranju. Amerikanci su izmislili lobiranje. Tako da naši ljudi u Americi bi mogli puno pridonijeti kako najbolje napraviti taj zakon. Ja sam bio u vladinoj radnoj skupini, da napravili smo taj zakon prije par godina i onda je to stavljeno u ladici. I onda sam čuo da prošle godine GONG i neke te udruge koje nisu baš za biznis, za gospodarstvo, su počeli nešto raditi na tome. Mislim, zašto ne bi naši stručnjaci izvana malo doprinijeli da vidi točno kaj bi moglo najbolje biti? Jer ako se ovo sad napravi, zakon, kad nisu stručnjaci baš u tome uključeni, onda ćemo opet poslije reći, gle, zakon ne valja, ne može se nikome prići u vladi. Tako da možemo zajedno raditi na to. I točno tako, kad gledamo kako stvoriti uvjete za povratak dijasporu. Ja mislim da nije to stvar da sad se mora čekati da se sve bude super lijepo u Hrvatskoj. Isto kao Domovinski rat. Nije dijaspora sada čekala da se Hrvatska stvori i obrani, nego je sudjelovala. I tako moramo sudjelovati da svi i dijaspora i Hrvatska zajedno radimo da napravimo i uspješno. John F. Kennedy rekao je, ne pitaj što vaša zemlja može učiniti za vas, pitaj što vi možete činiti za svoju zemlju. I ima puno toga gdje možemo zajedno raditi. Konkretno, evo, Transparency International. To je ta svjetska udruga kao protiv korupcije, jel? I ja sam potpredsjednik tu u Zagrebu za Transparency International. Jedan dan su oni odlučili, i tu ove neke udruge isto, da smo mi koji to vodimo, da smo Opus Dei, da smo crkvu unijeli u to, da smo ekstremisti, desničari i takve stvari. I onda su oni nama htjeli ukinuti to ime i dati nekom drugome u Hrvatskoj to ime. I ja nisam to htjela na why. Mislim, prvo, nije bilo točno sve kaj su govorili, a drugo, da, baš bilo, ne bi im dozvolili na taj način. Mi smo, i tu hoću reći kako ima dobre stvari u Hrvatskoj, nije sve loše, jer u Zavod za intelektualno vlasništvo čovjek tamo je rekao da mi smo pobijedili sve slučaje kaj su oni nas tužili. Ta strana udruga koja je htjela uništiti hrvatsku jednu udrugu, i čak čovjek je rekao kad je u njegovu odluku, rekli je da su oni radili u lošoj vjeri. Htjeli su, citiram, eliminirati jednu hrvatsku udrugu. Taj čovjek je jako hrabar. On je to rekao unatoč toj velikoj stranoj udruzi. A što bi trebalo još biti? Mislim da bi naši ljudi, taj Transparency našli u svakoj zemlji. Naši Hrvati bi trebali čekati malo. Vi dirate u suverenost naše zemlje, kad smo se mi borili za nju, i kontaktirati u svakoj zemlji Transparency International. Što vi radite tamo u našoj zemlji, u Hrvatskoj? To ne bi nikad se usudili negdje drugdje napraviti. I moram reći, isto ima slučaj Crveni križ. Oni hoće izbaciti jedne penzionerke, muž i žena, penzionere, iz svoj stan. Tu u Hrvatskoj. Mislim, Crveni križ je po svijetu govori da mora dati krov na glavu ljudima kaj su izgubili krov, a tu izbaci ljudi van. Treba isto naši ljudi pitati Crveni križ u svojoj zemlji šta oni to tu rade. Ali mislim da ima jako puno nade, jer ja vidim promjenu. Ima, recimo, mladi odvjetnici. Prije par godina oni su mi kao rekli, čak oni, moj ured isto, ali i drugi, pa ti moraš biti svjestan gdje si došao. Ovo je Hrvatska, ovo nije Australija.
ali zadnje vrijeme vidim promjenu. Vidim da se hoću boriti. Imaju strast za pravo, za pravdu i kad vidi da se nešto loše radi, oni hoće promijeniti stvar. Ne samo odvjetnici. Danas sam razgovarao, tak lijepi razgovor sa jednom novinarkom i baš mi je drago. Mene je inspirirala i dala nadu. Ima više načina. Ne moraju naši ljudi vani samo misli, gle, u Hrvatskoj dođeš, nadrapal si. Naprimjer, ima međunarodne ugovore između Hrvatske i druge zemlje, konkretno evo Amerika. Ima međunarodni ugovor za zaštitu investicije. Evo Marijan Dužić na Braču, on ima neke te pravne bitke i ja sam mu rekao, gle, ti si američki državljanin, ne moraš uvijek biti Hrvat, mislim jesi Hrvat, ali iskoristi to u Hrvatskoj. Ima Hrvatska taj ugovor sa Amerikom, ti si sad američki investitor, ti imaš tu problema i po taj ugovor, znači nije to da hoćemo tužiti Hrvatsku državu. On voli Hrvatsku, ja volim Hrvatsku, ali moramo pokazati da se to tak ne radi u Hrvatskoj. Tako da te probleme koje ima sa lokalnom vlasti moramo pokazati da se to ne može dozvoliti. I to je landmark case, jako i važan slučaj za buduće, da onda naši drugi investitori veliju, i Amerikanci koji nisu Hrvati, da može vidjeti da mogu sa sigurnost investirati u Hrvatskoj, ako nešto ide po zlu, što uvijek može bilo gdje, da ima izlazak. I Stepinac je rekao, moramo se boriti i kad se čini da nećemo uspjeti. I to je jedan primjer gdje ovaj Krišćan Beljak je rekao da je trebalo više, UDBA je trebala više ubiti naše ljude u dijaspori. Jedno 30 naših ljudi iz dijaspore, Kanade, Australije, Amerike, su podigli kaznenu prijavu protiv njega. Znači, mi smo znali da će to biti jako teško, da neće on dobiti 3 godine zatvora i takve stvari. Ali htjeli smo pokazati kako će sad sustav funkcionirati. I mi smo fakat pokazali na svaki stupanj, iako, tako rekao, smo gubili, ali smo bili sretni jer smo pokazali, ne ide tako. Onda smo dalje napravili žalbu i rekli, evo što ste krivo napravili, državni odvjetnik. I onda opet krivo. Tako da, evo, to je jedan primjer gdje možda ćemo izgubiti do kraja, ali pokazali smo gdje u sustavu ne valja i kad neko drugi sad dođe, ima sad primjera gdje su drugi, da pokažemo da evo, to se tak ne radi, mora drugčije. Tako, hoću reći da ne mora biti sve stalno uspješno, može biti uspješno na ovakav način. I recimo, mislim da ovakve primjere moramo postaviti ove speed cameras, ove kamere, da ima kad kamere kad vozači prebrzo voze, ne znaju di su, a znaju da su negdje, onda uspore. To moramo isto tu u Hrvatskoj postaviti, da ovi ljudi koji misle da može svašta raditi, da znaju da se ih gleda i da se ih pazi. Naprimjer, ima Damir Sabljak. On je čovjek koji radi u Ministarstvu vanjskih poslova. On je zviždač, on je vidio nepravilnost u Hrvatskoj ambasadi u Australiji. I kad je on to rekao što se to događa, umjesto da je on napređen, on je suspendiran. I on se dalje bori na sudu, a on je jako hrabar čovjek, u smislu on isto to vidi, da se mora boriti iako se čini da ne bude uspjel. Jer ako on uspije, onda budu drugi vidjeli, vidiš, može se. Može, i zato može se nešto reći i pobijediti. I onda budu ovi drugi koji radi u krive stvari, budu 2 puta razmišljali, budu mislili, čekaj malo, ipak jedan je to progovoril, moramo paziti te kamere, speed cameras, hoću reći, ne sad ovo, znači nadgledaju nas. Ako on zgubi, onda bu bilo tako, onda će biti Hrvatska nice place to live, jer u Hrvatskoj onda kogod progovori, kogod onda bude hrabar, onda se njemu uništi karijera i onda ovi drugi budu opet dobili zeleno svjetlo da mogu raditi kad god hoćeju. Tako da Hrvatska ne mora biti utopija da bi se svi vratili. Mislim da, kako je Božo rekao, da ima puno lijepih stvari, ima problema, ali se može zajedno raditi na njima. Tako da može Hrvatska dijaspora i Hrvati u domovini zajedno radi da bude Hrvatska uspješna i još ljepša zemlja za živjeti. Hvala lijepo.